Pozdrav, ja sam novi inspektor Pavlo, u današnjem kratkom videu predstavljam Seat Aronu sa 1.0 turbo benzinskim motorom u style opremi, 2018. godina i 130.000 km. Vozilo nam je ovdje na haubi blago oštećeno, odnosno istočkano od autoceste, ništa strašno. Imamo prednja svjetla za maglu, aluminijske naplatke sa novim gumama koje su ljetne i veličine 16 cola. Imamo krovne nosače. Generalno stanje auta vrlo očuvano. Također imamo ovdje par sitnica prilikom vađenja stvari iz GPK-a je oštećeno navodno biciklom i tako te sitnice, ali ništa strašno. Imamo kuku. Ovdje unutra imamo rezervni kotač pune dimenzije, preklapajuća sjedala. Parkirne senzore, ne znam da li sam spomenuo. Ostatak vozila je očuvana, kao i unutrašnjost, bez oštećenja, sukladno godinama i kilometraži. Vozilo je u prvom laku, što je provjereno od strane Neostara, a možete pogledati u našoj checklisti. Nema nikakvog odstupanja u laku. Unutrašnjost također očuvana. Od strane Neostara je vozilo također pregledano i dijagnostičkim uređajem, čime smo utvrdili jednu manju grešku, svjetlo za maglu, straga, s čime je vlasnik upoznat, te će vjerojatno u trenutku prodaje biti riješeno. Tako da je sve ostalo čisto. Ovdje imamo elektronski podesive retrovizore, sva 4 elektropodizača prozora, sjedalo vozačevo je podesivo po visini, imamo automatska svjetla, tempomat, kožni volan s komandama, zaslona dodir, klima uređaj, USB priključak. Vozilo je drugog vlasnika iz Hrvatske. Servisi su svi upisani, čak i u našoj aplikaciji, što se može provjeriti, to sam na našem portalu. Uredno je servisiran. To je u vrlo urednom stanju. Dobro sam napomenuo da još vozilo ima i prednja dnevna LED svjetla. Ovo vozilo možete pogledati na neostar.com platformi te dogovoriti probnu vožnju, a Neostar inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na sve vaše upite. Kupnju ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo u trajanju 6 mjeseci s mogućnošću doplate za 12 mjeseci, te je moguća kupovina na leasing. Također na ovo vozilo ne plaćate prijenos vlasništva. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!